Menadžment kriznog komuniciranja naziv je knjige stručnjaka za odnose s javnošću Damira Juge, predstavljene sinoć u Visokoj poslovnoj školi PAR. Riječ je o sveučilišnom udžbeniku i jedinoj dostupnoj literaturi na hrvatskom jeziku o kriznom komuniciranju. Literatura općenito u Hrvatskoj u područjima odnosa s javnošću hrvatskih autora je dosta oskudna, tako da još uvijek, iako je ima sve više i više, ali mislim da znanje o kriznom komuniciranju u Hrvatskoj je trebalo na neki način uokviriti, tako da nadam se da je ova knjiga jedan korak, barem u tom smjeru. Knjiga se sastoji, objasnio je Jugo, od dvije cjeline. Prva cjelina teorijski zapravo govori o kriznom komuniciranju i definira neke ključne pojmove, jer definiranje ključnih pojmova je bitno i za svaku praksu. A drugi dio knjige se više odnosi na same praktične savjete kako se ponašati u kriznoj situaciji, kako se pripremiti za kriznu situaciju i što treba raditi nakon što krizna situacija završi. Kao jednu od najčešćih pogrešaka kako političara, tako i gospodarstvenika, Jugo je istaknuo nedovoljnu komunikaciju s novinarima, što rezultira krivim interpretacijama i dovodi do krize. Pa nažalost primjeri dobrog kriznog komuniciranja uvijek ostanu nekako po strani, zato što dobro krizno komuniciranje obično niti ne primijetimo, jer je dobro odrađeno, pa onda nije ni došlo do neke eskalacije krizne situacije, a loše krizno komuniciranje imamo prilike vidjeti kao u priči. Dakle, od Agrokora, odnosno komunikacija bivše uprave Agrokora, pa do raznih aspekata komunikacije oko Istanbulske konvencije. U Hrvatskoj krizno komuniciranje u pravilu nastupa prekasno, zaključio je Jugo.